Dobar vam dan i dobrodošli u društvenu mrežu. I ovoga četvrtka, kao i svakoga, u društvenoj mreži očekuju vas vrlo zanimljive, korisne, ali i prije svega aktualne teme. Prva od njih kojom ćemo započeti emisiju govori o energetskoj učinkovitosti, čiji je neizostavan dio i energetska obnova. Naime, Savjeti za zelenu gradnju diljem Europe pokrenuli su ambiciozan projekt u vrijednosti od 2 milijuna 350 tisuća eura kako bi poduprli nacionalne vlade u stvaranju ali i provedbi nacionalnih strategija energetske obnove koje će biti usklađene sa zakonodavnim okvirom Europske unije do travnja 2017. godine. U cijeloj ovoj priči i provedbi u hrvatskom primjeru veliki je udio i značaj Hrvatskog savjeta za zelenu gradnju. Hrvatski savjet za zelenu gradnju osnovan je kao dio Svjetskog savjeta za zelenu gradnju 2009. godine. Tada je 24 tvrtke ukupno i neke institucije su bile priključene kao su osnivači. Dakle, odlučili su da će krenuti sa ovom temom i razvijati na neki način i transformirati hrvatsko tržište nekretnina prema održivosti. Tada je započela i na neki način implementacija te teme na naše tržište i vjerujte, tada se nije znalo što je točno zelena gradnja. Dosta se često događalo da su ljudi pojednostavljivali priču o zelenoj gradnji i na neki je način smatrali istovjetnom energetskoj učinkovitosti. S obzirom da sada već radimo 6. godinu na hrvatskom tržištu, da smo educirali, možemo slobodno reći, više od 7000 razno raznih profesionalaca, stručnih osoba koje se bave ili arhitekturom ili građevinom, ili su investitori, ili su bankari. Dakle, svi su oni prošli kroz naše edukativne programe i sticali vrijedna znanja o tome što je zaista zelena gradnja i oni su sada u principu naši promotori i oni su, dakle, osobe, ljudi, stručnjaci koje će principe zelene gradnje implementirati u građevine koje su oko nas. Razgovarat ćemo o Built Upon projektu, najvećem svjetskom projektu suradnje, dakle međunarodnom, koji je cilj obnova zgrada. Kao što sam rekla u uvodu, veliku ulogu u tome igra i Hrvatski savjet za zelenu gradnju, ali isto tako i Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja Republike Hrvatske, kao i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Upravo iz svih tih institucija su naši današnji gosti. Doktorica znanosti Vesna Bukarica, načelnica sektora za energetsku učinkovitost iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Magistrica znanosti Nada Marđetko Škoro, načelnica sektora za energetsku učinkovitost u zgradarstvu iz Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja i inženjer Alan Perl, voditelj projekta Build Upon iz Hrvatskog savjeta za zelenu gradnju. Dobar dan, dobro nam došli. O ovoj temi učinkovitosti, a kao neizostavan dio toga i o energetskoj obnovi već dugo govorimo, ali o Build Upon projektu još do sada nismo. O čemu se točno radi? Pa kao što ste rekli, Build Upon je najveći svjetski projekt suradnje u području energetske obnove zgrada. On okuplja preko 1000 dionika u 13 zemalja, većinom su to zemlje iz Europe, tu je i Turska, i on je jednostavno toliko opsežan i trenutno smo na polovici projekta, ali još toliko toga ima za napraviti da jednostavno projekt je u području energetske učinkovitosti nešto što se najviše trenutno najviše što se događa u svijetu. Koja je uloga Savjeta za zelenu gradnju? Dakle, u Hrvatskoj to ide, da tako kažem, kroz nekoliko kanala, jedan od njih je taj. U svakoj zemlji je vjerojatno na svoj način prilagođen. Hrvatski savjet za zelenu gradnju je jedan od partnera u konzorciju i mi smo dobili priliku da zajedno sa našim glavnim partnerom, Ministarstvom graditeljstva i prostornog uređenja, vodimo taj projekt i da radimo na pripremi verziji 2 strategije, koja je glavni cilj ovog projekta, i ta strategija treba biti gotova, znači, do ožujka sljedeće godine. Dobro. Kad već spominjete važnog partnera Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, dakle, vi ste u ministarstvu, gospođo Marđetko Škoro, prihvatili partnerstvo i tu formalnu ulogu suorganizatora. Što to točno znači? Jeste li u tome prepoznali, dakle, dobru platformu za energetsku obnovu? Da, apsolutno da. Mi smo prihvatili ulogu da budemo glavni partneri. Sudjelujemo od konca prošle godine aktivno u projektu i dalje ćemo aktivno podupirati i svojim znanjem i stručnosti i sve ono što god bude potrebno da se ovaj projekt dobro odvije i da na kraju krajeva dobijemo i one rezultate koje želimo od toga projekta. Dakle, da identificiramo eventualne nove
probleme, ako ih ima, da usmjerimo, dakle dobijemo dobru zapravo smjernicu za prilagodbu i ažuriranje postojeće strategije, jer to nam je na kraju krajeva i obaveza za početak iduće godine. Naime, možda da spomenemo, dakle mi smo prema odredbi direktive energetske učinkovitosti bili u obavezi donijeti strategiju za poticanje dugoročnog ulaganja u Nacionalni fond zgrada. To je doneseno, objavljeno u lipnju 2014. godine i ona se ažurira svakih 3 godine, dakle u travnju iduće godine da dospijeva to ažuriranje. Dakle, ideja da se vidi što tu treba popraviti, jer je to kao jedan dinamični proizvod, dakle koji može pratiti eventualne promjene, dakle i u legislativi, ali i na tržištu, i onda se dopunjavati sa onim što treba. Dakle, ona je istina da ona daje dugoročne ciljeve i politike za energetski efikasnu obnovu, cjelokupnu, dakle integralnu obnovu cjelokupnog fonda zgrada, ali i postupnu obnovu tog fonda. Sadašnja je napravljena po principu da smo pokušali dostići ciljeve koje se traže niskougljičnim razvojem do 2050. godine i na taj način zapravo smo i kroz nekakve stope obnove od 0,5 do 3% godišnje i pokušali dobiti takvu situaciju u kojoj će zgrade kao glavni i potrošači, ali i one koje emitiraju CO2, doći na stajalište tako da će emisije biti, dakle, na nekakvih 80% od onih iz 1990. godine. Kad govorimo o tome, uvijek volim gledateljima što plastičnije pojasniti, povukavši analogiju u financijskom dijelu. Dakle, smanjenje od 80% emisije je zapravo ujedno i ušteda financijska. Tako je. Možda još tu treba reći nekakvu poveznicu između, recimo, principa zelene gradnje i energetske učinkovitosti. Dakle, nije to apsolutno isto, ali je vrlo blizu. Dakle, što idemo na više energetske zahtjeve, bliže smo onoj filozofiji zelene gradnje. Dakle, ako idemo na postizanje određenih troškovno optimalnih uvjeta, onda ćemo morati koristiti određeni udio i obnovljivih izvora energije, čime ćemo opet manje onečišćavati okoliš. Drugi korak je obnova do nivoa gotovo nulte energije zgrada, što znači da ćemo morati uložiti malo više, točno malo više potrošiti, i udio obnovljivih izvora energije mora biti najmanje 30%. Gospođo Bukarica, koja je uloga fonda? Evo, čuli smo koja je uloga Hrvatskog savjeta za zelenu gradnju, partner kao glavni jest ministarstvo, a fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost? Pa fond se naravno uključio u provedbene aktivnosti ovog projekta, jer naša generalna uloga je da smo provedbeno tijelo nacionalne politike energetske učinkovitosti. Drugim riječima, mi smo ti koji smo dužni provoditi i strategiju i programe koji su proizašli iz te strategije. Naime, mi u Hrvatskoj imamo, znači, 4 programa energetske obnove zgrada za obiteljske kuće, za više stambene zgrade, komercijalne, nestambene i javne nestambene zgrade. I u svim tim programima fond sudjeluje kao onaj netko ko ide prema krajnjim korisnicima i u stvari im omogućava sufinanciranje za takve projekte. Imate li povratnu informaciju ili barem dojam kako je to do sada teklo? Prije no što krenemo na konkretne, dakle, podatke i brojke, koliko su to građani prepoznali kao važno, ne samo u pogledu financijskom, nego i u pogledu ekološkom? Pa ja bih rekla da se nekakva prijelomna točka dogodila baš prošle godine, dakle 2015. godine, kada smo krenuli u program obnove obiteljskih kuća na način da je upravo fond ta središnja institucija kojoj se svi građani Hrvatske, bez obzira gdje stanuju, naravno mogu prijaviti. I taj program je bio praćen snažnim informativnim aktivnostima, dakle i medijskom kampanjom i radionicama diljem Hrvatske, i u principu je polučio veliki interes. Ja moram
moram evo ovdje reći da smo mi imali 12.000 prijava na taj natječaj, od toga je 9.400 građana dobilo sufinanciranje za energetsku obnovu, obnovu svojih kuća. Tako da to je jedan apsolutni boom. Naravno da informiranja nikad dosta i da ih da treba još više, jednostavno da ljudi osjete da nije samo stvar u financiranju, dakle i nekakvim državnim poticajima, nego da je to, da je energetska učinkovitost nešto što njima donosi korist od udobnosti stanovanja, od na kraju konca ušteda na računima za režije. I zapravo uloženo se kroz relativno kratak vremenski period vrati. Tako je. Znači u prosjeku se uštede, pa dakle i posljedično uštede na računima za energiju, kreću od 30 do 60%. Znači ono što ste uložili u tu obnovu itekako će vam se vratiti kroz smanjene račune. Tako da je stvarno jedna ovako jako lijepa i pozitivna priča. Sad možemo konkretno na nekim podacima iz prošle godine, odnosno 2014-2015. proći tu priču, pa nam možete odmah i pojasniti. Evo prvog slajda, odnosno prvog grafa koji nam pokazuje. Dakle, evo ovo upravo pokazuje energetsku obnovu obiteljskih kuća. Kao što sam malo prije spomenula, 9000 kuća je dobilo, 9400 je u 2015. ali te kuće će preko 14000 mjera, pojedinačnih mjera energetske učinkovitosti provesti. I mislim da ovaj graf zorno prikazuje koji je to porast interesa iz 2014. Odnosno u 2015. u odnosu na 2014. Tako da evo, svakako možemo reći da su građani to prepoznali. Ja bih rekla još možda i da su građani naši, dakle koji stanuju u više stambenim zgradama, to isto prepoznali. To ćemo vjerojatno doći do sljedećeg slajda. Ova je za nestambene zgrade, dakle javne i komercijalne. Isto tako se vidi značajan porast. S tim da su oni interesa možda već i u startu u 2014. nekako bili ažurni, odnosno jesu, jesu apsolutno. Ja mogu reći da uvijek je nekako javni sektor bio neki predvodnik u ovim aktivnostima energetske učinkovitosti i to je razumljivo i to tako treba biti, jer upravo javni sektor treba nešto pokazati. Ono što evo mogu i gledatelji vidjeti na ovom slajdu je da je gotovo milijardu kuna odobreno sufinanciranja za energetsku učinkovitost u Hrvatskoj u 2015. za razne programe, ali kada evo na ovoj piti, kada se zbroje svi oni programi koji se odnose na zgradarstvo, onda u principu se vidi da mi dominantno radimo u području zgradarstva i da su zgrade doista mjesto u kojima se troši i najviše energije i gdje su potencijali za uštede najviše. I u tom svjetlu čitava ova priča i oko build-upona i oko strategije i oko provedbe svih naših programa je dakle apsolutno opravdana i korisna svima koji sudjeluju u njoj. Sad ćemo se vratiti gospodinu Perlu da nam objasni upravo način funkcioniranja ovog projekta, s obzirom na to da je zaista velik, globalan, internacionalni, kolika je mogućnost njegove posebnosti ili fleksibilnosti u pojedinim državama, kako on funkcionira u Hrvatskoj, koji mu je zapravo cilj, je li cilj svima jednak ili se naravno cilj opet na neki način očekuje s obzirom na kontekst situacije u pojedinoj državi? Projekt je znači pokrenut sa nivoa Svjetskog savjeta za zelenu gradnju i koordinator ovog projekta je uz pomoć savjeta za zelenu gradnju iz Engleske je Španjolska. I da, postoje specifičnosti, cilj nam je svima isti. Cilj je postići međusektorski dijalog i sve ovo što je sad spomenuto, znači i samo financiranje projekata i rješavanje zakonodavstva i širenje svijesti da svi znaju o čemu se radi, kako se mogu projekti i što se može obnoviti i kako se može doći do sredstava. To je sve što projekt pokušava objediniti. Do sada, prema opet uputama iz koordinatora, prošle godine pripremljena je lista od više od 100 dionika na projektu. To su sve stručnjaci iz svih institucija, bilo da su to fakulteti, ministarstva, regionalne agencije. Isto tako je pripremljena jedna lista od preko 50 inicijativa koje su sve izašle iz strategije koja je postavljena prije par godina, naravno i akcijskih planova, i te sve inicijative spadaju i pod programe financiranja fonda, tako da to sve objedinjeno i to sve se postavilo na internetsku stranicu www.buildupon.eu i to je jedna ogromna baza podataka s kojom sad svi raspolažu, znači svih
ostalih 12 zemalja, svih 13 zemalja mogu razmjenjivati sve te podatke i smatramo da možemo imati i mi koristi, znači sve dobre primjere prakse koje u nekim drugim zemljama mi imamo pravo koristiti i razmjenjivati naše iskustva sa njima i do sada mogu reći da smo stvarno primijećeni kao jedni od predvodnika tih promjena. Možemo li se uspoređivati u startnoj poziciji, odnosno zatečenog stanja pri skeniranju situacije u Hrvatskoj s drugim zemljama, dakle s drugih 12 zemalja koje su u ovom internacionalnom Biltabon projektu? Itekako. Prije par tjedana smo imali prvi godišnji sastanak taj gdje smo mi prezentirali svoj status i moram reći da prema jednom istraživanju koje je proveo Joint Research Center, Hrvatska vodi u broju mjera koje su provedene iz programa prošle, znači trenutne strategije i tu smo se stvarno iznenadili da smo među prvima u učinkovitosti toga, a po broju mjera smo prvi. Tako da moram reći da za sada je stanje odlično i ovo sve što smo uspjeli postići u zadnjih godinu dana zajedno sa našim glavnim partnerom i sa svim stručnjacima koji su uključeni u projekt, stvarno dobro napreduje projekt. Je li onda i financiranje pojedine države, odnosno provedbe projekta u pojedinoj državi proporcionalno ostvarenome, odnosno kako se, što ne bi bilo loše kao dodatna motivacija, odnosno kako se uopće projekt financira? Evo, gospođa Bukarica je rekla samo prošle godine u Hrvatskoj 1 milijarda kuna. Kad zbrojimo svih 13 zemalja, dakle to je zaista ogroman novac. Što je izvor financiranja? Projekt kao projekt se financira, znači što ste rekli, iz programa Obzor 2020. I svih tih 2,5 miliona, 2,35 miliona kuna je predviđeno za organizaciju projekta. Ono što će projekt pomoći da se sva ta saznanja objedine i nakon toga provedba tih istih mjera, tu su već sredstva koja se ili se oslanjaju na lokalna sredstva ili će se za to probati dobiti sredstva iz EU fondova, što je isto tako plan i u ovoj i u narednim godinama, a sam projekt je dobio iz svojeg još i pokrovitelja i medijskog, ali kažem, ta sredstva su rezervirana isključivo za sam projekt. Što je, mislim, ne manje važan uvjet, bez kojeg se ne može. Gospođo Mađetko-Škoro, koliko ste vi u ministarstvu zadovoljni dosadašnjim rezultatima? Evo, kad se uspoređujemo s drugim zemljama, sudionicima u ovom projektu, čini mi se da možemo biti zadovoljni, ali uvijek se može bolje. A evo, kolegica i Bukarica je rekla, brojke govore same za sebe. Ja bih rekla da je vrlo dobro i uvijek može biti i bolje i to je moramo težiti. Dakle, naša 4 programa energetske obnove se provode. Program za obiteljske kuće više nego odlično u prošloj godini, ali osim njega provode se i ovi ostali. Pa evo, ja bih možda samo nadopunila što se tiče zgrada javnog sektora koji mora biti i jest primjer svima ostalima da se te mjere energetske učinkovitosti isplate, da ih treba primjenjivati jer donose dugoročne koristi. Možda evo sa par brojki naša Agencija za pravni promet nekretnina također provodi, zaključuje ugovore o energetskom učinku u razdoblju 2014-15. Ukupno je sklopljeno 19 takvih ugovora sa ukupnom vrijednosti preko 250 milijuna kuna. To su programi, odnosno projekti koji su na principu ESCO modela, dakle jedan dio, 40% sufinancira fond, a onda ostalo treća strana, dakle privatni partner. Isto tako, prošle godine je i proveden pilot projekt, opet za javni sektor. Tu su bile uključene obrazovne zgrade i dječji vrtići. Zaključene ugovora 25 za projektnu dokumentaciju, 13 za same radove, dakle opet ukupna vrijednost nešto malo manje od 33 milijuna kuna. Znači, interesa ima, međutim, i dalje je potrebno raditi na i promidžbi i informiranju da se to još više. Drago mi je da ste rekli ali, jer u ovom dosadašnjem dijelu razgovora dalo bi se zaključiti da sve funkcionira savršeno i besprijekorno. Evo, ja ću pročitati što je rekao koordinator projekta Build Upon, Emilio Miguel Mitre, koji je iskreno rekao, vlade diljem Europe imaju iznimno težak zadatak definirati strategiju za proporcionalno povećanje energetske učinkovitosti, obnove i osigurati financijska sredstva te instrumente za to. Trenutačno u svim zemljama nedostaje široko prihvaćanje strategije i potreban konsenzus. E sad, o kojim se to konkretno problemima radi, s kojima se mi u Hrvatskoj susrećemo, odnosno koje vi prepoznajete? Što bismo mogli napraviti drukčije, bolje, protočnije? Projekt predviđa, znači počevši od sljedećeg tjedna kad kreće prva radionica, do kraja godine organiziranje 6 radionica. Na tim radionicama, upravo to što je rekao Emilio, na tim radionicama će se proći 4 kategorije
potencijalnih barijera. Jedna je iz zakonodavstva, jedna je iz financiranja projekata, jedna je iz kreiranja svijesti i zadnja će biti iz poboljšanja znanja i vještina da se uopće ti projekti provedu. I nakon toga završena šesta radionica. U biti, ono što smo do sada primijetili, najviše toga interesira ljude da se riješe pitanja financiranja i da se o tome puno više priča, znači ta nekakva informiranost ljudi, što će, nadam se, i mediji kao i ova emisija upravo pomoći. Sam to htjela reći, mi smo vam uvijek otvoreni za pomoć u medijskom smislu, da pače, i ono što će možda iz cijelog ovog razgovora gledatelje najviše zanimati, kao što ste rekli, je financijski dio. Stoga, gospođo Bukarica, vama vruć kesteno ruke. Priprema li se novi val natječaja za energetsku obnovu, odnosno energetsku učinkovitost, kome će točno biti namijenjen, s kojim uvjetima i kome se ljudi mogu javiti? Evo, naravno da se priprema, i ovi podaci iz 2014. 2015. pokazuju da se taj kotač počeo okretati i ne treba ga zaustavljati. Ne treba ga zaustavljati nikako. Ono što svakako, evo, i pričamo tu o barijerama, svakako da je to financiranje jedan uvijek problem i da sufinanciranje treba. Ljudima trebaju i financijski poticaj. I ono što je izvrsno i što je dobro, što dakle, operativni program kohezija i konkurentnost predviđa upravo ovakve programe sufinanciranja uz korištenje europskih fondova. Dakle, ono što nama sada predstoji je još malkice doraditi ove natječaje kako su bili u proteklim godinama, prilagoditi ih uvjetima EU financiranja, jer ipak tu su uvjeti malo drukčiji, i krenuti sa natječajima. Znam da sve zanima kada će ti natječaji biti, ja bih rekla okvirno polovicom godine da će krenuti novi ciklus natječaja. Opet ćemo ciljati i obiteljske kuće i više stambene zgrade, i naravno to je sve u intenzivnoj suradnji sa Ministarstvom graditeljstva, gdje će se i ovaj dio nestambenih zgrada isto tako pokriti. Tako da, evo, poruka je da sve se nastavlja dalje i da građani budu spremni. Poruka naša iz emisije Društvene mreže jest da ćemo vas o tome pravovremeno obavijestiti. Dakle, pozvat ćemo vas opet u studio, a sad javno vas molimo da nam dojavite na vrijeme. Hoćemo. Kad će to biti, i da onda našim gledateljima možemo reći 3, 2, 1, krenite, jer je vrijeme za prijaviti se na natječaj. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju i sretno u provedbi ovoga projekta. Vi ste navikli, dragi gledatelji, da mi uvijek četvrtkom, pa tako ćemo i danas, govorimo o temama vezanima uz cjelovitu kurikularnu reformu i o ciljevima i provedbi strategije obrazovanja, znanosti i tehnologije. S obzirom na to da je jedan od važnih ciljeva strategije poticati znanstveno i stručno izdavaštvo, radna skupina za izradu prijedloga, ciljeva, mjera i nadležnosti vezanih uz stručno izdavaštvo nedavno izradila dokument u kojem se nastoji unaprijediti položaj znanstvenog i stručnog izdavaštva u Republici Hrvatskoj. Kakav je on trenutno? Zadovoljava li standarde, reći će nam profesor dr. Neven Budak.